U povodu nekadašnjeg Dana državnosti, odnosno obljetnice konstituiranja višestranačkog sabora, u Zagrebu su 30. svibnja u dva navrata održani veliki svečani mimohodi Hrvatske vojske. Prvi je održan 1995. ni mjesec dana poslije velike pobjede u kojoj su Hrvatske oružane snage u samo dva dana oslobodila okupirana područja zapadne Slavonije. Pred hrvatskim državnim vrhom na čelu s predsjednikom Franjom Tuđmanom i diplomatskim zborom predstavljene su pobjedničke postrojbe i njihovo tada već najmodernije oružje. Na čelu mimohoda bile su povijesne postrojbe kao podsjetnik na hrvatsku ratničku tradiciju. Zatim su slijedile postrojbe i ratne zastave veterana Domovinskog rata, a potom borbene postrojbe Hrvatske vojske i policije. Uz jezero Jarun promarširali su ešaloni i podešaloni pješaštva, topništva, protuzrakoplovnih, oklopnih i mehaniziranih postrojbi, inženjerije, vojne policije te temeljne i specijalne policije Ministarstva unutarnjih poslova. Usporedno s mimohodom održavao se program i na vodi i u zraku. Po Jarunskom jezeru zaplovili su gliseri, desantne brodice, inženjerijski pontoni i diverzantska podmornica, a zrakom su proletjeli i vojni i policijski helikopteri, te školski avioni i nadzvučni migovi. Na tom mimohodu prvi put je javnosti prikazano novo naoružanje Hrvatske vojske, poput borbenih helikoptera Mi-24 i moćnog protuzrakoplovnog raketnog sustava. Malo se zna da su mjesec dana poslije pobunjeni Srbi na Slunju prikazali svoje naoružanje, no ni to nije podignulo njihov uzdrmani moral, koji se, kao i njihova paradržava, istopio u operaciji Oluja. Godine 1997. u Zagrebu je održan drugi mimohod hrvatskih oružanih snaga, nazvan Pobjednički bedem. Uz mimohod na zagrebačkom Jarunu, istodobno se pokazno gađalo na vojnom poligonu Slunj, a televizijski gledatelji mogli su vidjeti i svečani plov Hrvatske ratne mornarice u Bračkom kanalu. U tome mimohodu, Hrvatske oružane snage pokazale su punu osposobljenost djelovanja na integriranom bojištu i spremnost za ulazak u NATO.